Kada tržište nakon naglog uzleta doživi korekciju, te se nakon toga uspava, sve više dolaze do izražaja negativnosti i priče o raznim problemima vezanim za kriptovalute. Tako se sve više u posljednje vrijeme javno povlači pitanje što ako se Ethereum proglasi za security i što će biti sa cijenom. Iako osobno mislim da je to manje vjerojatno, vidio sam da se to pitanje povlači i među članovima kanala, te sam svoje mišljenje i stav odlučio podijeliti sa svima vama. Spremni? Pa krenimo! Budući da se često stvari brzo zaboravljaju, situaciju proglašenja mnogih altcoina securityjem, odnosno vrijednosnicama od strane SEC-a smo imali još prošle godine u 6. mjesecu, a njih možete pogledati i pod posebnom kategorijom na CoinGecko. Što se dogodilo sa tim coinima? Kao što vidite, svi su ovdje, neki su nešto pokazali sa cijenom, neki puno manje. Ovdje samo kada uzmemo ove sa najvećim market capom imamo neke koji su sasvim dobro odradili u ovom bullu, kao što su to Solana, ICP, Toncoin, NIR, većina drugih dosta slabije. Dakle, dugoročno utjecaj na cijenu nema pravila. Kratkoročno, Solana i Cardano su padali idućih 5 dana preko 40%, NIR i ICP preko 30%, no malo kasnije ću vam objasniti, a sad obratite pozornost na ovo da je i Bitcoin bio u situaciji da je tada prije nešto više od mjesec i pol dana došao do svoje najviše cijene u toj godini i taman bio na granici hoće li izdržati $25.000 ili ne, gdje vidimo da je Bitcoin pao isto u tih narednih 5 dana gotovo 6%, još se nekoliko dana korigirao da bi napokon opet krenuo prema gore. Zapamtite i ovaj scenarij jer ću vam uskoro povući paralelu s time. Budući da smo tada imali prvi put takav događaj, još 11.6. sam u videu upozorio da ako bi imao više coina u portfoliju koji su tada proglašeni za security, prestao nastavljati sa DCA u sve njih, nastavio eventualno sa jednim, a ona sredstva što sam namijenio ostalima počeo ulagati u nove coine čisto da se smanji potencijalni rizik, jer naravno ne možemo znati kakvu će odluka SEC-a imati dalji utjecaj na cijenu. Kripto pregled 105, kako je Gary srušio kriptovalute. Idemo čuti. Recimo da imam sve 3 kriptovalute u portfoliju koje su došle na listu SEC-a, da su securities, znači koje su pod pritiskom SEC-a. I evo recimo na primjer Cardano, Matic i Sand, evo neka budu. Ja bi nastavio, ali bi kupovao jednu. Ne bi recimo ulagao i dalje u sve 3, nego bi samo nastavio sa jednom, a rađe bi onda radio dollar cost average, odnosno uprosječivanje cijene sa nekim drugim kriptovalutama koje nisu među ovima na koje se SEC opako namjerio. Eto, to je samo moje mišljenje kako bi ja osobno smanjio rizik u ovoj situaciji. Budući da imamo jedan potencijalni događaj koji možemo usporediti sa prošlim, imamo određene sličnosti, ali i različitosti. Sličnost je s obzirom na cijenu Bitcoina. 2023. ste vidjeli smo postavili novi vrh u toj godini i krenuli oko 2 mjeseca u korekciju. $25.000 je bilo dno koje smo branili. Lokalni vrh je bio 14.3. Pazite ovo sad. Postavili smo all time high 14.4. i sada smo 2 mjeseca u korekciji, branimo $60.000. Dakle, u oba slučaja smo imali tu situaciju kada je tržište krhko u fazi korekcije Bitcoina. Pogledajte čartove ako mi ne vjerujete, imate crno na bijelo. No koja je razlika? Razlika je u tome što smo u drugoj fazi tržišnog ciklusa, što se onaj događaj dogodio kada možemo reći dobar dio altcoina nije postavio svoje novo dno. A koja je glavna razlika? Prošle godine to je bio izvanredan, neočekivan događaj, a takvi su onda s jedne strane najpogubniji za cijenu. Potencijalno proglašenje
ETH-a za security je događaj o kojem pišu mnogi portali, mnogi youtuberi, vrapci, komarci, tako da je velika vjerojatnost da je takav događaj uračunat u cijenu u ovaj strah, neizvjesnost i nezainteresiranost tržišta u ovim trenucima. Zato samo ako se dogodi, očekujem manji utjecaj na cijenu nego tada. Kako će biti dugoročno, to nitko ne zna. Znate i sami da stvari nisu crno-bijele i imali smo različitih slučajeva kod spomenutih coina iz 6. mjeseca 2023. godine. No, kako bi prošli video bez da prokomentiramo cijenu ETH-a, dakle situacija je vrlo jednostavna. ETH kad je krenula korekcija Bitcoina, a time i cijelo kripto tržišta, se dosta dobro držao, potonuvši eto do sada ukupno nekih oko 30%. Trenutno je na važnoj cijeni oko $2900, pa sve do negdje $3000 koja je dakle psihološki važna cijena. Isto tako ne smijemo zaboraviti da se i upravo oko te cijene nalazi 21 EMA ili ti Exponential Moving Average ili ti eksponencijalna prosječna pomična cijena, dakle gledamo tjedni chart kao što vidite, označena ljubičastom linijom. Iduća jaka podrška se upravo nalazi oko $2500, što je vidite iz prošlog bula i naravno bila jaka podrška, odnosno već u beru, i isto tako jaki otpor sada u ovom bulu. I upravo ja bi ga čekao na toj cijeni za jedan od buy ordera, s obzirom da na prethodnom primjeru što smo vidjeli sa altcoinima kada su proglašeni za security, to se samo pokazalo kao dobra ulazna cijena, barem kratkoročno, a dugoročno naravno sad je ovisilo od slučaja do slučaja, a to ćete naravno vi odlučiti sami što i kako dalje. Stvar je vrlo individualne prirode, ja eto samo iznosim svoje mišljenje i svoje viđenje stvari. Kako ja na to gledam ako se dogodi? Dakle, ako bude imalo utjecaj na cijenu, ja na to gledam kao na potvrdu postavljanja samog dna, odnosno prilike za kupnju, možda onaj zadnji flash out, onaj zadnji flash crash. Osobito zato jer ako Bitcoin i mnogi altovi nisu potonuli još niže nakon svih negativnih vijesti i događaja koji su nam servirali od sukoba Izrael-Iran, o zabrani kripta u Rusiji, zatvorske kazne za CZ-a i tako dalje, pa su pali toliko nisko gdje AI predviđa da će Kina zabraniti blockchainove koji koriste veliku količinu energije. Zato, ako bi i došlo do proglašenja ETH za security, bilo kakav pad, ja bi osobno samo shvatio za dodatnu kupnju i to na sljedeći način. Unaprijed napraviti plan, napraviti popis od 5 do 6 kriptovaluta već sada, izvući o njima što više informacija, ako ih naravno već nemam, analizirati i onda se fokusirati na 2, maksimalno 3 koje kupiti i odrediti unaprijed po kojim cijenama kupujem. Odrediti hoće li biti jednokratno ili u više razina. Sad, hoćete li postavljati unaprijed buy ordere i riskirati svoj kripto na mjenjačnici ili ćete radije imati kripto u walletima, pa kad dođe do tog trenutka i bude rasprodaja, a vama mjenjačnica zašteka, pad ili zakrčenost mreže, to je ipak na vama da odlučite sami. Također da napomenem da takav događaj ne smatram Black Swan eventom, jer Black Swan event je po definiciji izvanredan i neočekivan događaj, a ne onaj o kojem priča pola YouTube-a, portala i tako dalje. Kao i uvijek, ovo je samo moje mišljenje, ne predstavlja financijski savjet i ja mogu biti potpuno u krivu. Budući da je bilo upita sa vaše strane, osobito od članova kanala kojima se i ovim putem zahvaljujem na podršci, odlučio sam snimiti ovaj video. Vama ako se svidio video, nemojte zaboraviti stisnuti like, pretplatite se na kanal ako još niste da ne propustite budući sadržaj. Idući tjedan ide analiza još jedne kriptovalute iz mog portfolija. Hvala na vašem vremenu i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav!